Dobrodošli u moj prvi make-up tutorial. Za današnji video odabrala sam make-up pop pjevačice Lane Del Rey, jedna od rijetkih pop pjevačica koju povremeno poslušam. Lana ima vrlo svijetlo put, stoga ću ja za ovu priliku nanijeti jedan svijetli puder. Na područje ispod oka nanijet ću tekući korektor, te na područje samog kapka, kako bih posvijetlila to područje. Prvi korak je da na područje cijelog kapka nanesete bazno neutralno sjenilo bež boje. Lana u ovom looku ima vrlo naglašene obrve, tako da ću ja uz pomoć malo tamnijeg sjenila naglasiti svoje. Karakteristika Laninog make-upa jest da ima uvijek vrlo visoko naglašen pregib oka. Tako ću ja pokušati napraviti sad na sebi, budući da su moji kapci vrlo spušteni. To je jedan od zahtjevnijih dijelova make-upa. Smeđe sjenilo. U svjetlijoj nijansi nanijet ću vrlo visoko, blendajući na pregib oka gdje želim da mi on bude. Uzet ću svjetlo bež sjenilo koje ima malo sjajnog efekta, te ću ga nanijeti na sredinu kapka. Ponovno se vraćamo na isto bež sjenilo s početka, njega ću nanijeti ispod obrva. Te uz pomoć njega ću ublažiti ovu liniju, odnosno prijelaz između smeđe sjenila i ovog dijela ispod obrva. Također, bijelom olovkom možete naglasiti rub ispod obrva. Sada prelazimo na donji kapak na kojeg ću nanijeti tamno smeđe sjenilo, vrlo, vrlo tanko, ispod trepavica. Lana ima vrlo, vrlo zapravo debelo iscrtanu liniju na očima, tako ću i ja napraviti. Na unutrašnjost oka, na vodenu liniju, nanesite bijelu olovku kako biste vizualno povećali oči. Na red dolazi maskara, jako puno maskare koje ćemo nanijeti i na gornje i na donje trepavice. Lana ima vrlo, vrlo naglašene trepavice, zapravo ima umjetne trepavice. Naravno da ne morate za svaki dan nositi umjetne trepavice ako imate prirodno lijepe, guste i duge trepavice. Lanina šminka je mat šminka, vrlo, vrlo naglašena i plastična. Najvažniji dio je ovaj tu pregib. Lana je zapravo još puno bljeđa od mene sad, ali ima malo rumenjela na obrazima, na vrlo, vrlo malo. Usne su vrlo, vrlo nude. Dakle, neutralni ruž boje pudera. Ja ću taj efekt postići tako da na usne stavim malo pudera, te preko toga malo nude sjajla. I to je to, ovako se otprilike, ili bolje rečeno, ovako šminkaju Lana Del Rey. Hvala vam na gledanju i vidimo se brzo.